Danas slavimo blagdan Male Gospe, spomendan rođenja blažene Djevice Marije. Ovaj dan se posebno obilježava u svetištu Gospe od Milosrđa. S oltara upućena snažna poruka. Jer je ona bila ta preko koje nam je Isus došao na svijet. I Bog izabire baš nju, između svih ostalih žena, da baš ona bude ta koja će roditi Sina Božjega, preko koje će sam Bog pohoditi svoj narod i preko koje će sam Bog doći na ovaj svijet kao jedan od nas. Rođendan majke gdje je složna obitelj, to se svečano slavi. A kamoli rođendan Djevice Marije, majke Isusove i majke naše. Danas je njezin rođendan i svi, cijela crkva ga svečano slavi, pa tako i u ovom svetištu Gospe od Milosrđa u Dubrovniku. Zbog epidemioloških razloga raspored misa je prorijeđen, no unatoč tome je okupio brojne vjernike koji su pozvani na slavlju uz pridržavanje mjera. Došla sam zato što je to naše najstarije svetište, Gospe od Milosrđa. Ja sam kršćanin, pa dužnost mi je doći tu na misu, jer djeluje mi nekako svečanije, ljepše se osjećam tu. Mi smo Hrvati od vjekova veliki štovatelji blažne Djevice Marije. Njome se utječemo, nadamo se da će nam Majka Božja izmoli bolji život i od ove bolesti nas spasiti. Treba se moliti za one koji danas lažu i koji danas možemo da pjačkaju ovu zemlju, da prestanu sa tim. Središnje svečano euharistijsko slavlje na vanjskom liturgijskom prostoru svetišta u 19 sati predvodit će krčki biskup Monsignor Ivica Petanjak.